Generalizirana pustulozna psorijeza rijedak je klinički oblik psorijeze karakteriziran erupcijama sterilnih pustula. Pucanjem pustula na koži zaostaju veliki erodirani, vlažni, upaljeni dijelovi kože koji mogu zahvaćati velike predjele trupa i ekstremiteta, a mogu zahvaćati i fleksorne regije i genitalnu regiju. Ovakva koža je napeta, suha, često jako bolna, praćena je svrbežom, a pacijenti uz kožne simptome imaju i opće simptome. Ti opći simptomi najčešće su karakterizirani povišenom tjelesnom temperaturom, općim osjećajem slabosti, malaksalošću, zimicom i tresavicom. Uz kožne i opće simptome česti su nalazi u laboratorijskim pretragama na koje moramo obratiti pozornost i prekontrolirati upalne parametre zbog toga što su povišeni i sedimentacija i C reaktivni protein i leukociti. Često se nalazi neutrofilija u krvi, hipoalbuminemija i hipokalcemija. Osim kožnih simptoma postoji takozvani ekstrakutani simptomi, a to se najčešće manifestira poremećajima rada jetre i bilijarnog sustava. U teškim oblicima bolesti može se javiti šok, zatajenje srca i zatajenje bubrega. I zbog toga ovim pacijentima treba pristupiti vrlo ozbiljno, pregledati ih u hitnoj službi i po potrebi hospitalizirati, te u fazama pogoršanja i bolnički liječiti. Generalizirana pustulozna psorijeza može se javiti kao samostalna bolest, de novo kako mi kažemo, ili može prijeći iz vulgarne psorijeze. Zašto vulgarna psorijeza prelazi u pustuloznu psorijezu nije sasvim razjašnjeno, ali se znaju provocirajući čimbenici koji do toga najčešće dovode. Najčešći provocirajući čimbenik koji dovodi do prijelaza vulgarne u pustuloznu psorijezu je nagli prekid sistemske kortikosteroidne terapije. Osim tog razloga često su drugi uzročnici poput lijekova, infektivnih čimbenika koji mogu biti različiti, a kod žena i trudnoća. Pustuloznu psorijezu kao i vulgarnu psorijezu često prate i komorbiditeti, odnosno takozvane udružene bolesti, a to su debljina, povišeni krvni tlak, odnosno arterijska hipertenzija, dijabetes mellitus i povišenje masnoće u krvi, odnosno hiperlipidemija. Zbog toga što šubovi nisu predvidljivi, odnosno oni mogu biti vrlo česti, a mogu se javljati u različitim razdobljima, pacijente treba upozoriti na provocirajuće čimbenike da bi ih se mogli kloniti, a da bi mi liječnici na taj način mogli naše pacijente i bolje liječiti i da bi mogli postići bolju kontrolu bolesti. Zbog svega navedenog pacijenti jako pate od ove bolesti koja jako utječe na kvalitetu njihovog života i moraju biti pod stalnom liječničkom kontrolom. Pacijenti se mogu liječiti najbolje u kliničkim bolničkim centrima. U Zagrebu je to Klinički bolnički centar Zagreb i Sestre milosrdnice, u Rijeci Klinički bolnički centar, u Splitu i u Osijeku. Naravno, uvijek je važno doći do liječnika bilo u hitnoj službi, ako se radi o šubu, preko vikenda ili u popodnevnim satima kada možda ne radi njihov liječnik obiteljske medicine, i onda će ih iz hitne službe uputiti u kliničke bolničke centre, ili ako će se tijekom dana javiti svom nadležnom liječniku ili nadležnom dermatologu, oni će ih uputiti dalje ovisno o kliničkoj situaciji, odnosno o stadiju bolesti prema potrebi u klinički bolnički centar.